Eto, poštovani gledatelji Hrvatske televizije, vidite kakva je sjajna atmosfera ovdje u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskoga. Sigurni smo da smo vam putem kamera prenijeli ovu zaista sjajnu atmosferu. Kakva je to večer bila? Uživali ste, vjerujem, vi u svojim domovima gledajući ovaj koncert, baš kao i publika ovdje u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog. Evo, publika je na nogama. Pozdravljam gospodina Lea Nučija i sve koji su zaslužni za ovu uistinu sjajnu glazbenu poslasticu. Tako, uz velikog Lea Nučija, tu je bila Zagrebačka filharmonija, maestro Ivan Repušić, sopranistica Ivana Lazar, mezosopranistica Ana Mihanović. A u publici je bio i naš Damir Balaban, s kojim smo se već upoznali tijekom cijele akcije, jer je on zapravo zaštitni znak ove akcije, ali i kroz prilog koji smo vidjeli. Damire, kako se tebe dojmio ovaj koncert? Pa ono što je sigurno, mi u domu nikad nismo slušali operu, ali ovo je nešto fenomenalno bilo. Mene osobno oduševilo i stvarno je bilo super. Čekaj, znači li to, Damire, da smo dobili još jednog potencijalnog ljubitelja opere za budućnost? Pa možda, nikad se ne zna, meni se stvarno svidjelo. Gospodin Sirišćević će biti jako zadovoljan. Evo, s ovog mjesta možemo još jednom progovoriti. Dakle, ti si taj mladić kojim je ova akcija, humanitarna akcija Korak u život, zapravo osigurala bolju budućnost. Pa da, definitivno mi je osigurala bolju budućnost. Pružila mi je neku ruku koju sam uzeo, prihvatio i mogu samo reći da je akcija jedna zaista super i uspješna i mislim da to puno je pomoglo ne samo meni nego i svim mojim prijateljima i kolegama i nadam se budućim štićenicima dječjih domova koji će se odlučiti otići korak dalje, napraviti još jedan korak u život i upisati faks i mislim da je to jedna sigurnost. Ali to i obavezuje, jer ta stipendija koju si ti dobio zapravo je tebe obavezuje da ideš redovito na predavanje, što ideš, da redovito daješ ispite, što i daješ, na drugoj si godini socijalnog rada i to mi je isto zgodno jer ta empatija ide dalje tvoja. Pa da, definitivno. Pa mislim, oni su nama pružili to, mi ćemo na neki način njima to vratiti i definitivno ćemo se potruditi da to završimo i da damo sve od sebe. Na najbolji mogući način. Eto, cijelo vrijeme gledamo u naš ekran, isto što i vi vidite, dragi naši gledatelji, vidite kakva je još uvijek atmosfera, još uvijek je dvorana na nogama, još uvijek traje veliki pljesak za velikog Lea Nučija i za sve ove sjajne glazbenike koji su večeras bili nastupali kao na koncertu. Još uvijek možete zvati na broj telefona 0609009 i tako zapravo donirati 5 kuna za ovu akciju, a naravno možete i otvoriti Facebook ako ste mlađi, ako imate Facebook i dati svoj glas podrške ovoj akciji.